Lijep pozdrav poštovani gledatelji, ovo su vijesti televizije Dalmacija. Danas je zasjedalo Splitsko gradsko vijeće. Po sada već uobičajenom scenariju, ni ova sjednica nije prošla bez verbalnih podbadanja, uvreda, niskih udaraca i nepotrebnog politikanstva. Nizala su se pitanja poprilično uobičajenog tona kada je vijećnički aktualac nenadano uzdrmalo pitanje HGS-ovog Igora Stanišića. Moje pitanje je kratko i jasno. Poštovani gradonačelniče, zanima me jeste li ikada bili prijavljeni za obiteljsko nasilje? Hvala. Predsjednik gradskog vijeća Jakov Prkić kazao je da nikada nije bio žalosniji što čuje ovakvo pitanje u vijećnici. Ja da sam na gradonačelnikovom mjestu, zbilja ovo moram komentirati, ja bih vas pozvao da to ponovite izvan vijećnice pa bi se onda vi i ja našli negdje drugdje i to raspravili. Ali evo, vi ste postavili pitanje, ovo je stvarno, ovakvo pitanje je dna ad hominem ispod svakog pojasa, ispod svake razine. Gradonačelniče, pitanje ste dobili, vi ćete odgovoriti, izvolite. Nisam bio prijavljen za obiteljsko nasilje. Kampanja u kojoj smo svjedočili, koje su bili gospodin Mihanović i ja, je bila ispod svake razine dostojanstva i pristojnosti. U toj kampanji su se pojavljivale takve optužbe, ali nikad nisu izašle iz medije zbog toga što su mediji bili zaštitnici obitelji i djece. Nikad se nije dogodilo da se djeca i obitelj uvlače u vaše prljave političke igre. Vi, niti HDZ ne nastavlja time, nego vi nastavljate time. U politici bi trebala postojati neka granica pristojnosti, ali vi ste ispali ispod svake razine i ljudskosti i pristojnosti. Ja ne vjerujem da nitko ovdje koji ima djecu i obitelj ne može to podržati. Ja vas sve pozivam da osudite gospodina Stanišića i osobno kao ljudi i kao političari i kao gradski vijećnici. Mi smo se borili i borit ćemo se da ispravimo sve što smo zatekli i sve što ste vi upropastili u ovom gradu i svu političku kaljužu koju ste nam ostavili. I ovo vaše pitanje nam samo daje snage da u tome ustrajimo i da ovaj grad izvadimo iz kaljuže koje ste vi uveli. Sram vas bilo. Rijetko je koja sjednica Splitskog gradskog vijeća prošla bez političkog cirkusa koji često prelazi granice dobrog ukusa. Gdje je javni interes u ovakvom javnom govoru, zapitat će se mnogi, pa čak i u raspravi koja je uslijedila o stanju u Park šumi Marjan, točki koja je danas uvrštena u dnevni red. Tražio je nezavisni vijećnik Ante Franić. Osigurao je i dolazak smijenjenog Tomislava Tukića s mjesta predsjednika upravnog vijeća te ustanove na sjednicu kako bi stao pred vijećnike, no onda je Franić zbog osobnog razloga sam napustio. Upravo je njegova ruka nedostajala uz 15-oricu oporbenjaka kod glasanja hoće li se saslušati što o svemu ima Tukić reći. Stanka na stanku, no Franić se nije vratio u vijećnicu. Stanje u Park šumi Marjan zaista nije bilo dobro i mi smo radi toga smijenili predsjednika upravnog vijeća jer je on unosio nered i generirao nestabilnost u toj javnoj ustanovi. Sada javna ustanova ima novog predsjednika, sada se stanje stabiliziralo, raspisat će se natječaj za novog ravnatelja kao što to je bilo predviđeno jer je ovaj ravnatelj VD i mislim da će sada javna ustanova zaista prodisati i da će se njom nastaviti upravljati kako treba, ali tu javna ustanova ima još jako puno dubioza i mi ćemo o svim tim dubiozima razgovarati na sljedećoj sjednici gradskog vijeća kada to bude točka dnevnog reda. Da, vladajući nisu omogućili bivšem predsjedniku upravnog vijeća gospodinu Tukiću da se obrati, dakle i sporno je zašto nisu. To je čovjek kojeg su oni odabrali, dakle to je čovjek od kojeg smo mogli čuti ko je u pravu, da li u pravu gradonačelnika govori da je on generator nereda ili u pravu gospodin Tukić koji je kazao da želi red, rad i disciplinu. Imamo ovdje situacije koje se ne vuku desetljećima, ovdje imamo situacije koje su na relaciji Srđana Marinića, Stipe Mušure i Tomislava Tukića koje su sada svježe, koje se događaju, dogodile su se u proteklih par mjeseci. Nisam zadovoljan samo što se nije omogućio gospodinu Tukiću da prisustvuje sjednici. Čovjek je došao ovdje, ne vidi ništa loše u tome da se pusti čovjeka da kaže svoju stranu priče. Mi nismo tražili, odnosno gospodin Tukić nije neko koji je došao sa ulice pa ima svoje viđenje o situaciju na Marjanu, nego je čovjek bio do prije mjesec dana malo manji predsjednik upravnog vijeća. Mi danas nismo ništa ni bojkotirali, ni glumili, ni radili teatar, dapače htjeli smo
odgovorno pozvati sve strane koje su zainteresirane, koje su relevantne i meritorne nešto reći o tom pitanju, da se sučele sve te, dakle, suprotstavljene strane i da mi vijećnici i vi mediji i cijela javnost može čuti o čemu se tu radi, dobiti neke odgovore koje nas sve zanimaju. A s druge strane, dobacivalo se uvredama, pa se tako vijećnici suprotstavljenih političkih nazora Vici Mihanoviću obraćaju s doktore Mihanoviću. On pak centrovog Igora Skoku oslovljava sa Skoko istina. Prepucavaju se tko je čiji žetončić. Konstruktivnija rasprava će se valjda voditi na tematskim sjednicama o sportu i Spličanima starije životne dobi, temama koje je predsjednik vijeća Jakov Prkić izdvojio kao važne da bi se o njima što skorije raspravljalo. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 745 obrađenih testova, danas je 358 novo oboljelih osoba s područja županije pozitivno na COVID-infekciju. Od ukupnog broja novo oboljelih, 223 osobe su kontakti ranije zaraženih, dok se ostali epidemiološki obrađuju. Ukupno 382 građana nalazi se u samoizolaciji, a na bolničkom liječenju KBC-u Split nalazi se 34 COVID pozitivna pacijenta, od kojih se 7 liječi uz pomoć respiratora. Prema izvješću KBC-a Split, u protekla 24 sata preminule su 4 osobe koje su bile pozitivne na COVID infekciju. Prošle su točno 2 godine od prvog slučaja koronavirusa u Dalmaciji, koji je toga 18. ožujka 2020. godine zabilježen kod starijeg bračnog para iz Splita. U protekle 2 godine korona je promijenila naše živote i, nažalost, rezultirala velikim brojem preminulih, a od svih službi uključenih u suzbijanje epidemije najteže je bilo djelatnicima klinike za infektologiju, koji su svo vrijeme radili gotovo bez predaha. Tim povodom razgovaramo s predstojnikom klinike Ivom Ivićem. U vijestima televizije Dalmacija pozdravljam doktora Ivu Ivića, predstojnika klinike za infektologiju KBC Split. Profesore, hvala vam još jednom što ste se odazvali našem pozivu. Dobar dan, hvala vam. Evo, 2 godine točno ovog tjedna obilježavamo od kada je koronavirus došao u Dalmaciju. Prvi slučaj u Splitu je bio 18.3. prije 2 godine. Danas 40 hospitaliziranih, 6 osoba na respiratoru. Neki kažu već gotova je pandemija, vidimo i u medijima se više ne spominje, naravno zbog Ukrajine, ali općenito manje nekako interes ljudi, nitko se više uopće i ne cijepi. S druge strane, vi tu imate jedinstvenu perspektivu, kako stvari vama izgledaju? Dakle, naravno, lakše nego što je bilo, što ne znači da je ovo dobro. Da smo o ovome razgovarali prije 2 godine, onda bi ovo bilo strašno. Onda smo se zatvorili s jednim slučajem. Zamislite da vam je, da ste, dakle, 20. da vam je neko rekao da u županiji ima, ne znam, 150-200 pozitivnih. Mi smatrali smo da je to katastrofa. Pa se dogodilo i gore od toga. Dakle, lakše jest, ali ovo su još uvijek razine oboljevanja koje dosta opterećuju naš rad. Još uvijek dosta opterećuju naš rad. Posebno vam COVID opterećuje rad jer sve više i više pogađa ove imunokompromitirane. I oni zastaju u bolnici, koči se njihova normalna dijagnostika, terapija, moraju ležati u bolnici, ne mogu biti kući. Tako da ne mogu biti prognozer, ali meni se čini da stanje u kojem smo sada da će biti kroz duže vrijeme ovako. Da. Hoće li biti skokova i koliki će skokovi biti, to o tom potom mi zapravo ne znamo točno koliko nam je ljudi preboljelo od onih koji nisu cijepljeni. Je li? I kako će to preboljenje utjecati na njihovu buduću imunost da eventualno ne dobiju težu kliničku sliku bolesti i tako. Tu garancija nema. Često čujemo kontradiktorne informacije. Nekad se kaže 6 mjeseci nakon oboljenja, nekad godinu dana, ali zapravo jednostavno radi se o novom virusu. Individualno je, da. Ali naravno da netko ko je inače dobroga zdravlja nakon preboljenja, pa barem unutar pol godine ne bi trebao dobiti težu kliničku sliku bolesti. Ali mi ćemo se inficirati svi, inficirat ćemo se višekratno, ali jedina razlika među nama će biti ko je tu prirodnu infekciju doživio cijepljen i oni koji su necijepljeni. Cijepljeni mogu biti preko 90% sigurni da neće dobiti tešku bolest, a ovi drugi to ne mogu biti sigurni. Nedavno ste rekli početkom ove godine da vam je to najgori dan u životu, bio je to početak ove godine negdje u siječnju. Ono što ste vi proživjeli u protekle 2 godine,
Mnogi su uspoređivali ovu bolest s gripom, međutim na kraju se ispostavilo da to definitivno nije tako, pa se govorilo da je Omikron slabiji. Evo, nažalost, vidjeli smo koliko slabiji. Da, da, ma bilo je to jasno, ma pazite, pa ko je vidio Bergamo, to je bila nekako, dakle da je gripa šala mala u odnosu na COVID, znači i po broju oboljelih i po težini bolesti, a da ne govorimo o komplikacijama koje prate ovu epidemiju naknadno, dakle kad prođe COVID, sve moguće komplikacije. Dakle, to je od samog početka jasno da to nije tako i da, nažalost, pokazalo se da Omikron jest u mladih zdravih ljudi lakša bolest, ali da to ne važi za starije i pogotovo starije necijepljene. Još se brže širi zapravo. Dakle, imate veliku brzinu širenja, a tešku kliničku sliku, ma bez razlike u odnosu na deltu. Tako da ste u kraćem vremenskom intervalu imali puno veći broj teško oboljelih i to je trebalo opskrbiti. Teško je sad razmišljati o tome što nas čeka sljedeće jeseni. Međutim, nalazimo se u jako zapravo kompliciranoj situaciji. S jedne strane, interes za cijepljenje gotovo i ne postoji. Unatoč i novom cjepivu koje je stiglo, mislim da se tipa dvoje ljudi cijepilo u županiji s tim novim cjepivom. S druge strane, dolazi nam ljeto, vrijeme kad tradicionalno mi se jednostavno oprostimo od COVID-a i zaboravimo ga iz više razloga, i ekonomskih, i na kraju krajeva i psiholoških. Ljudi ne žele više razmišljati o tome, nije sezona tih sezonskih virusa, pa i nema toliko oboljelih. Opustimo se, onda nam ponovno dođe jesen. Ako se ponovi treću godinu za redom da nam je bolnica blokirana, onda ćemo imati ozbiljan problem. Pa imali smo ga i sada i imat ćemo ga opet. Međutim, šta bi vam rekao? Ljudi su na neki način odlučili i postupili kako su postupili. Mislim da, dakle, ja sam prvi zainteresiran da svi budu cijepljeni i da u bolnici nikoga sa COVID-om ne bude, da bismo mogli raditi, da bi mogli, što bi se reklo, prvo pozačipati sve one rupe koje su nam nastale, sve one poslove koje nismo obavili zbog COVID-a, a da ne govori one buduće koji će nam se dodatno nagomilati. Ali ja mislim da je svima jasno da ne može cijela populacija biti taoc onih koji se nisu cijepili i koji će zbog toga teško oboljeti, koji će zbog toga umirati i biti u bolnici. Taoc će biti zdravstveni sustav. I to će tako biti. S druge strane, ljudi kažu to je moja sloboda, ja se ne želim cijepiti, ali imamo blokiranu bolnicu. Svake zime, pitanje je zapravo što je sa slobodima onih koji su, recimo, onkološki bolesnici. Pazite, ti bolesnici koji su inače imunokompromitirani, oni bi zahtijevali posebnu pažnju. Najveća pažnja koju bi jedno društvo može takvim bolesnicima posvetiti jest da ga okruži krdo cijepljenih imunološki, dakle zaštićenih, da se ta bolest na njih ne širi. Ako tome nije tako, oni će se razboljevati i to će biti tako. Oni će, nažalost, u većoj mjeri stradavati nego neki drugi. Ali šta je to ljudska sloboda? Mislim, ljudska sloboda, odnosno ljudska prava, podrazumijevaju i odgovornost. I ako te dvije činjenice nisu usklađene, vi onda imate nered. I neća druga sloboda pati. Dakle, imate nered. Znači, to je onda varka. Znači, neko se poziva na svoja ljudska prava, ali zapravo živi u neredu. Imamo situaciju u ovome trenutku koja je relativno ok u odnosu na ono što je bilo, kažem, 40-ak hospitaliziranih, došli smo mi tu i do puno viših brojki, međutim, još uvijek to je jedno veliko opterećenje na sami sustav. Kako gledate u budućnosti, odnosno jesu li se na neki način ipak zdravstveni djelatnici sad prilagodili ovom novom načinu rada? Jesu li političari shvatili da trebaju više ulagati u epidemiologiju, ne samo u Hrvatskoj, već i u svijetu? Pokazalo se da su virusi nešto što bi nam u budućnosti moglo stvarati možda i najviše problema kao vrsti općenito. A mislim, trenutna situacija je takva da će se još neko vrijeme morati, ali nemojte očekivati da će neko kupovati, aha, idemo sad ono dati parabolu, ralice za čišćenje snijega kad znamo da će padat ove dvije, tri godine, a onda iza toga više neće padati. Jel? To nam pa se onda i ovaj ćemo, godine, pa šta ćemo onda s ralicama nakon toga? Jel? To je taj problem koji se uvijek iznova javlja. Međutim, generalno je u našem zdravstvenom sustavu izraženo puno više nego u bilo kojem drugom zapadnoevropskom nedostatak kadra bio problem u normalnim okolnostima. I onda je to
bilo u epidemiji na entu potenciju izraženo. To je naš problem bio. Ali vi nikad nećete moći ni jedan sustav pripremiti da bude sve pripremljeno i čeka kad će se dogoditi katastrofa. To je jednostavno nemoguće. Govorimo o kadru. Je li? Da. Mislim, nećemo sad graditi bolnice za neki budući COVID ili što god da bude. Jasno, to je nemoguće. Je li? Nego morate postojeći sustav imati dobar, dobro popunjen i spreman da se reorganizira kad se takva situacija pojavi. Srećom, sad imamo 4 milijuna epidemiologa u zemlji, svi znaju apsolutno sve što trebaju znati o virusima općenito. Kakva je trenutno situacija u bolnici? Očekujemo li konačno, dakle, uskoro povratak u normalu, barem preko ljeta? Hoćete li se vi uspjeti odmoriti vaši ljudi? Ne, mi se nećemo uspjeti odmoriti jer je to nemoguća misija. Znači, oni koji su neinfektološke struke, a radili su u COVID-u, vraćaju se na svoje i kažem vam, moraju rješavati zaostatke. Dolazi ljeto, ljetna sezona je za nas u zdravstvu uvijek dodatno opterećenje. Dakle, u regiji je 2 do 3 puta više ljudi nego inače. Tako da tu odmora nema, a svima bi nam trebao onako koji mjesec da potpuno ohladimo motore, odnosno glave. Međutim, to se neće dogoditi. Koliko je zapravo onda teško motivirati ljude koji rade ispod vas, da tako kažem, znajući da ponovno nakon ljeta dolazi jesen? A slušajte, to je sad već ono, ne daj Bože što živ čovjek izdržati može. To je jednostavno tako, drugi nema tko to obaviti. Kad bolesnik dođe na vrata, šta ćete s njim? Mislim, morate taj posao obaviti. Obavit ćete ga onoliko kvalitetno koliko najbolje možete u datim okolnostima i to je tako. I vaš posao je, nažalost, i na sreću takav. Takav je, takav je. U ovakvom opterećenju ne može jednostavno biti nego tako. Ništa, možemo se samo nadati, a će biti bolje. Hvala vam lijepo na i ovom razgovoru i na svemu što ste napravili u protekle 2 godine. Hvala i vama. Hrvatska toplo dočekuje izbjeglice iz Ukrajine, među kojima je gotovo 50% djece. Neka od njih su već u svojim novim školskim klupama. Izbjeglice iz Ukrajine imaju pravo na rad, stanovanje, zdravstvenu zaštitu te pravo na obrazovanje, sa što manje proceduralnih prepreka u postupku uključivanja, posebno uvažavajući okolnosti njihova dolaska, škole se pripremaju za prihvat sve djece školske dobi. Pa brojka djece okvirno prati ovaj trend u Republici Hrvatskoj, to je nekih između 40 i 50% su djeca školske populacije i u ovom trenutku sve raseljene osobe iz Ukrajine rješavaju svoj izbjeglički status u Republici Hrvatskoj putem nadležne policijske uprave u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Onog trenutka kad oni dobiju iskaznicu, odnosno kad reguliraju svoj izbjeglički status putem policije, tada stječu pravo upisa u školu i mi smo zapravo preko udruge ukrajinske u Splitu u kontaktu sa njima. Županija je uspostavila i telefon podrške za izbjeglice koji se mogu na taj način informirati o pravima koja imaju u Hrvatskoj i način na koji upisati djecu u školu. Procedura je vrlo jednostavna. Nakon što se regulira status izbjegle osobe, nakon što se dobije iskaznica, roditelji ili zakonski skrbnici sa djecom trebaju se obratiti u najbližu školu ili vrtić, podnijeti zahtjev za upis djeteta u školu. Ukoliko nemaju odgovarajuće svjedodžbe, trebaju ispuniti izjavu o završenom razredu učenika i škola će ga automatizmom upisati u školu te će dalje nastaviti nastavu u Republici Hrvatskoj. Važno je naglasiti i da djeca upisom u školu stječu pravo i na pripremnu nastavu hrvatskog jezika u trajanju od 70 nastavnih sati. Imamo već slučajeva gdje su nam se obratili za pripremnu nastavu hrvatskog jezika. Neke škole su već upisale djecu, ali to radi se o učenicima koji ili imaju dvojno državljanstvo ili imaju nekoga iz Republike Hrvatske. Imaju imovinu u Republici Hrvatskoj, odnosno u našoj županiji, tako da prvi slučajevi upisa u škole su već počeli. U Splitu se, nažalost, nalazi i veliki broj djece bez roditelja. Dakle, radi se o djeci koja su u nogometnoj školi Šahtara, 56 ih, i očekujemo još dolazak neke djece koji su bez roditelja. To će na poseban način se rješavati u dogovoru sa klubom. Određeni su skrbnici, tako da najprije trebaju regulirati status putem centra za socijalnu skrb i policije, pa onda idemo na upis u školu.
Što se tiče srednjoškolaca, upis se organizira prema postojećim obrazovnim programima. U slučaju da u našem sustavu ne postoji obrazovni program koji je učenik pohađao u matičnoj zemlji, ima pravo na nastavak obrazovanja u najsrodnijem obrazovnom programu koji se provodi u srednjoj školi u koju će biti upisan. Splitsko-makarski nadbiskup Monsignor Marin Barišić je zahvalio žiteljima Splitsko-dalmatinske županije na srdačnom prihvatu izbjeglica iz Ukrajine i poslao im poruku podrške. Sigurnost od rata u Ukrajini na području Splitsko-dalmatinske županije do jučer je pronašlo 1000 ljudi, među kojima su gotovo polovica djeca. Što im Katolička crkva poručuje, pitamo splitsko-makarskog nadbiskupa Marina Barišića. Da. Evo, dobro nam došli. Razumijemo njihovu situaciju i emocije i nas zahvate kad vidimo evo, ove događaje preko medija i razumijemo ih i želimo im otvoriti naše prostore, srce najprije, a onda i prostore. Evo, mi konkretno smo u crkvi dali svim župnicima da vide na terenima ima li gdje kuća ili neki sadržaj koji bi se mogao iznajmiti, dati ovim izbjeglicama i očekujemo sada to izvješće, pa ćemo vidjeti. Ja vjerujem da ćemo ih moći primiti i u našim crkvenim prostorima. Nažalost, Hrvati se bez teškoća solidariziraju s njihovom patnjom jer i sami još osjećaju rane Domovinskog rata, ustvrdio je nadbiskup dodavši da im Katolička crkva želi biti i duhovno i materijalno blizu. Da, Caritas je već tu na djelu i ja vjerujem evo, da bit će odgovora sa strane naših vjernika i građana čak i više nego što je potrebno. Treba će polako napraviti reda u dostavi tih artikala i hrane i drugih potrepština. Tako da nećemo tu zakazati, da pače bit ćemo u pozitivi, to velikoj pozitivi, i to će nas učiniti još više humanima. U okviru korizmene molitvene inicijative Vijeća europskih biskupskih konferencija, splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić je u Splitskoj prvostolnici predslavio misu za sve žrtve pandemije i rata, te pozvao vjernike da mole za mir u Ukrajini. Medicinski fakulteti u Splitu, Zagrebu, Rijeci te Osijeku jedinstvenim projektom izjednačili su standarde kvalifikacije te ishode učenja na integriranim preddiplomskim i diplomskim studijima medicine. Projekt vrijedan nešto manje od 4 milijuna kuna sufinanciran je iz fondova Europske unije. Sustav visokog obrazovanja često je obilježen problemima neujednačenosti u kvaliteti između sličnih ili istih studijskih programa u državi, što bi se uskoro trebalo promijeniti. Projekt kao cilj ima izradu standarda zanimanja i standarda kvalifikacije za doktora medicine te unapređenja 4 studijska programa, što je zapravo u trajanju ovog projekta od skoro već pune 3 godine, zapravo uspješno i završeno. Sve projektne aktivnosti koje su predviđene projektom su uspješno i realizirane i evo danas zapravo predstavljamo rezultate ovoga projekta i nadamo se da će naša 4 unaprijeđena studijska programa biti u službi naših studenata, u konačnici budućih hrvatskih doktora medicine. Nositelj projekta je Medicinski fakultet u Splitu, a u izradi je sudjelovalo oko 80 nastavnika i suradnika. Dvije su temeljne uloge medicinskih fakulteta, to je promicanje nastavne i znanstvene izvrsnosti. Upravo Medicinski fakultet Sveučilišta u Splitu po tome je poznat. Sama činjenica da ustrojavamo Medicinski fakultet u Bavarskoj govori sam za sebe i tijekom posljednjih 10 godina educirali smo veliki broj liječnika koji danas rade diljem svijeta i u najpoznatijim europskim klinikama. No naravno, uvijek nastavni proces trebamo optimizirati i kao što sam na samom početku rekao, ovo je veliki iskorak ne samo medicinskog fakulteta, nego svih medicinskih fakulteta u Republici Hrvatskoj. Realiziran je u sklopu Hrvatskog kvalifikacijskog okvira, a partneri na projektu iz Osijeka su započeli s izradom standarda zanimanja. Evo sad završavamo sa ishodima učenja. Tu je bilo angažirano oko 20 naših kolega iz Osijeka koji su dali svoj značajan doprinos u na kraju stvaranju Hrvatskog kvalifikacijskog okvira kao jednog temelja za što kvalitetnije liječnike medicine
liječnike, doktore medicine koji će raditi u Hrvatskoj i zemljama Europske unije. Aktivnosti projekta realizirane su u skladu s potrebama sadašnjeg, ali i budućeg tržišta. Izrađeni su prijedlozi standarda zanimanje i standarda kvalifikacije za doktora medicine koji su upućeni u formalna vrednovanja od strane ministarstava, te unaprijeđena 4 studijska programa. Nadalje, opremljeni su i kabineti za kliničke vještine, što je jedan vrlo važan aspekt rada medicinskih fakulteta, znači da kontinuirano unaprijeđujemo nastavu, pa jedan od važnih aspekata su upravo i te simulacije i kliničke vještine. Tako da na svakom fakultetu je određena sredstva su izdvojena za opremanje i kupnju različitih modela koji se koriste u kliničkoj nastavi. Članovi radne skupine kažu kako su ovim projektom unaprijedili elemente sustava koji će studentima pomoći pri daljem studiranju, ali i obavljanju liječničkog posla. Igrači Hajduka pred još jednom su odlučujućom utakmicom, jer ako žele ostati u igri za titulu, bijeli sutra na Poljudu moraju pobijediti Lokomotivu. Posljednja dva susreta ove dvije momčadi isporučila su čak 15 golova. Hajduk je bio bolji u kupu, dok je sudar u Zagrebu završio remijem, a sutrašnji dvoboj najavio je trener Valdas Dabrauskas. Pred Hajdukom je još jedna biti ili ne biti utakmica. Valdas Dabrauskas Lokomotivu nikako ne podcjenjuje. Da smo na početku sezone, mislim da bi Lokomotiva bila pretendent na jedno od prva 4 mjesta. Stvarno vjerujem da je njihov stil igre, energija i entuzijazam koji imaju njihovi mladi igrači na pohvalu treneru i menadžmentu koji su usložili tako dobru momčad. Pitanje koje se nije moglo izbjeći, suradnja Elivaje i Kalinića u napadu, koju su mnogi nakon proteklih nekoliko utakmica stavljali pod upitnik. Jako sam sretan načinom na koji se Nikola uklopio tim, na koji se poboljšala i atmosfera u slačionici i poraslo samopouzdanje momčadi. Sada samo treba sve to donijeti na teren. Protiv Slavena Belupa su Elivaje i Kalinić igrali zajedno i igrali smo dobro i tada nitko nije rekao ni riječ. Dabrauskas naglašava kako ništa još nije gotovo. Svi mogu pobijediti svih. Vidjeli ste prošlog vikenda. Činilo se da smo remijem izgubili 2 boda, na kraju je ispalo da smo dobili bod. Tako trebamo razmišljati i sljedeća prilika za bodove je utakmica protiv Lokomotive. That's the idea what we need to have. Novinari su ponovno pokušali doznati tko će igrati, a tko ne, i ponovno bez uspjeha. Nikada vam ne otkrijem sastav koji će početi utakmicu. Dopustite mi da nešto zadržim za sebe, tako je zanimljivije. Igrači Hajduka i Lokomotive, koji god oni bili, na poljudski travnjak će istrčati sutra u 17 sati i 5 minuta. To bi to sve u vijestima Televizije Dalmacija za ovaj petak. Hvala vam na pozornosti. U nastavku programa doznajte kako nas vrijeme očekuje sutra. Srdačan pozdrav!